Ja ću ovu konferenciju danas započeti sa stava gradske zastupnice u punom smislu te riječi. Naime, brojni su građani koji mi se obraćaju s problemima kojim ova sadašnja vlast radi i stvara. I ja jednostavno o tim problemima moram progovoriti i to radim, to sam napravila u nizu konferencija dosad. Dakle, javili su mi se brojni naši stariji sugrađani koji bezuspješno odbijaju šaltere ZET-a. Naime, krajem ožujka gospodin Tomašević je održao preskonferenciju pred staračkim domom na Ksaveru i tad je rekao da oni svoje pokaze za besplatni prijevoz, odnose se na ljude starije od 65 godina, mogu nabaviti, napraviti na šalterima ZET-a od 15. travnja. Dakle, 15. travanj je došao, ljudi su krenuli na šaltere i bezuspješno hodočaste na tim šalterima ih odbijaju. Jasno da ih odbijaju jer oni ne mogu ništa napraviti na šalteru ZET-a prije nego mi izglasamo odluku u skupštini. Dakle, gospodin Tomašević imao dobar predizborni trik. Ja ne vjerujem da jedan gradonačelnik grada Zagreba ne zna da to ne može ostvariti prije nego odluku donese gradska skupština. Mi imamo sad sutra na skupštini imamo 5 točaka, koje su zapravo jedna točka, i grad Zagreb jednom tako jednostavnom akcijom pretvara određene zelene površine u javno dobro. E sad to sve u svemu ne bi bilo ni loše, čak bi bilo možda i hvalovrijedno, da nije u potpunosti nepripremljeno. Znači, čak na jednom odboru za prostorno uređenje, došao je jedan od, kao gost, jedan od ovih tih suglasnika i pokušao je objasniti da je zapravo nije u redu da se privatne parcele pretvaraju u zelene površine, koje trenutačno jesu u prenamjeni, nego da za to postoji vjerojatno neki bolji put i nekakav suvisli put koji bi išao preko nekakvog suvislog prostornog planiranja. I to je zapravo sukus onoga što želim reći, da se u gradu Zagrebu u zadnje 3 godine jako puno toga rješava onako preko koljena, na brzinu, provode se nekakve sitne akcije koje su naravno populističke, logično, pa se pretvara, ne znam, Stara Vlaška u pješačku zonu bez da se razmišlja šta to znači, pa evo svaki dan svjedočimo da tisuće auti prelazi preko gornjeg grada jer se je to najkraće sad postao put, mislim, što je potpuno isto tako suvišno. Pa isto tako, u sklopu svega toga, znači tog parcijalnog pristupa prostornom uređenju, se, na primjer, ovi kontejneri za smeće koje su dio tog sjajnog plana gospodarenja otpadom u gradu Zagrebu, se jednostavno tako pobacaju po gradu bez ikakve nekakve suvisle logike, pa je tako na trgu Zrinskog, evo tu 100 metara zračne linije odavde, zapravo ispred palače Zrinski, tako se zove malo drugačije, to je mali trgić, je eto se preko noći, tako rečeno, desio jedan kontejner koji apsolutno je i u potpunosti taj prostor uništio, a mogao je biti 20 metara dalje da je neko malo razmislio i imao nekakvu nit vodilju koja bi dovela do toga da se takve odluke donose u okviru jednog većeg i šireg plana. Dok pokušava Tomašević otimati privatno, krčmi i pljačka i rasprodaje ono što je javno, ono što je zajedničko, ono što je zagrebačka i hrvatska baština, pa ću podsjetiti da smo mi opet sutra na sjednicu gradske skupštine stavili točku dnevnog reda koja je vezana za muzej za umjetnost i obrt. Znači, radi se o najstarijem hrvatskom nacionalnom muzeju koji u biti jedini u Hrvatskoj čuva cjelovitu hrvatsku kulturnu baštinu i koji je jedan od prvih takovih u Europi i traje već gotovo stoljeće i pol. I što nam se događa? Dolaskom Tomislava Tomaševića na vlast 10. kolovoza 2021. godine za šeficu muzeja postavlja se jedna gospođa za koju se ustanovilo da je do siječnja, odnosno do veljače ove godine, otuđila, vjerovali ili ne, 1.400.000 eura.